Haj, bok ljudi. Evo mene još uvijek na godišnja. Ne znam kako ste vi, ja odmaram i baš mi je dobro. Evo i Kaja u pozadini. Znači danas je srijeda. Ko to cvili? Danas je srijeda, ja sam već 5 dana na godišnjem. I bila sam na moru, bila sam sa sestrom u Lovranu i bilo nam je lijepo, imali smo 3 dana kompletno odmora, bilo je full zanimljivo, probala sam i finsku saunu, ali o tome detalje vam neću govoriti, to je više nekih privatnih stvari. Također sam onda kad sam se vratila s puta u ponedjeljak je bio tako kišan dan, znači prolom oblaka, spustilo se nebo, grmljavina, kiša, sivo, hladno, a ja trebam na tetovažu. Uglavnom, to tetoviranje je krenulo u ponedjeljak negdje oko 12, pola 1, dok smo se dogovorili sve i trajalo je nekih dobrih 4 sata. Ja sam bila gotova negdje oko 4:15 i ja sam se malo zaspala, što nije pametno. Kažu, nije dobro zaspat, niti je dobro biti blabetav i tak to. Makar iskreno ne mogu vam dati nikakav savjet jer sam se ja sama pitala što je zapravo kod tetoviranja najbolje. Da li je dobro biti veseo i ne moraš biti baš hiperaktivan, ali da li je dobro biti skroz veseo i pričati o nekim stvarima i tako to upoznat se i to, ili bolje šutiti. Uglavnom, kad sam ja čekala to tetoviranje, baš je bila Larisa govorila o horoskopu za taj dan, pa je rekla da je sunce u biku, da je, ja mislim, i Mars i Neptun u ovnu, da čine bla bla i te stvari, tako da je rekla dobro vam je paziti što ćete reći i dobro vam je biti spremni i odgovorni za sve što ćete reći, što će drugi reći, jer će to biti vaše reakcije i dobro vam je uglavnom spremiti se za sve to, zato što mogu biti neke posljedice koje zapravo ne znate ni sami čemu su, tako to. Uglavnom, ja da pokucam, dobro je prošlo. Ja sam se već pitala, o Bože, šta da očekujem, ali da, meni se stvarno spavalo i dok je tetoviralo tu cijelu moju ruku, ne mogu vam sad pokazati, jer mi je uski rukav da se baš ne skidam. Vidjet ćete jednom prilikom, ima na Instagramu ako me pratite. Uglavnom, šta sam htjela reći, da sam, ne znam, meni je ispočetka bilo, opuštena sam bila, to sam i sama rekla tada, ali nisam mogla vjerovati da, znači, kad je bila pauza, napravila mi je paunje uglavnom na ruci, napravila je rep i onda je bila pauza nekih valjda 15 minuta i onda je išla rad prepravke na repu i sjenčanje. Znači, ajmo reći, ohladila se ruka i osjetilo se da je malo više boljkavo, zato što ide preko istoga. I to je bilo najonak peckavo i onako osjetljivo i bolno, ali izdržljivo skroz i meni je taj dan toliko ta kiša pasala jer ja sam bila skroz u nekom transu, a možda zbog nakon puta i opuštanja tog, ali ja kažem, ja sam to najbolje bojkuće podnijela jer meni stvarno bilo strah kad te unutrašnjost ruke to osjetljiva, kako ću ja to podnijeti, ali kažem, evo, pitala me čak hoću li zaspati, ja sam rekla da ne i nisam, ali da, to je to. Jučer je također bio kišni dan, ja sam bila s bakom vani i uglavnom dan mi je prošao još pospanije, nije mi se ništa dalo, znam da sam prije puta usisala, ali jučer sam htjela još neke kućanske poslove napraviti, na kraju je bilo da nisam ni pekla ni usisala još, sam sam napravila kolač i nered i taj nered mi se nije dalo pospremiti jer sam bila skroz pospana i znate jednostavno slušam radio i malo gledam cvijeće po dvorištu i kako raste to sve i razmišljam kad ću se primiti tih poslova u vrtu jer sad zbog tetovaže moram neke stvari malo promijeniti. Ne smijem imati, ručak je, mislim da sestra me zove na ručak. Ne smijem sve stvari ne smijem biti dugo na suncu, ne smijem biti u solariju, znojenje, tjež dana.
Šta još, kupanja u bazenu, u moru i te stvari, svašta nešto, tako da moram biti na oprezu. Šta sam htjela reći? Uglavnom, da, jučer sam si kuhala ručak rižu sa tofuom i kari umak od leće. Danas imam neku blitvu na lešu ili tak nešto. Imala sam danas dugi dan, dugo spavanje, kratak dan, dugo spavanje, dugu noć. Probudila sam se, odnosno digla sam se tek u 1:30, kad sam se zapravo i probudila. Toliko i dugi san je bio nešto nevjerojatno i onda dok krenem u dan, onda sam imala tu bilježnicu koju sam popunjavala i pisala u nju neke stvari koje su mi bile bitne i još uvijek su mi bitne, tako da sam taj dio isto napravila. Dan je opet oblačno, svako malo se naoblači. Kažu da će sad kraj 4. mjeseca takav biti, to sam skužila i takav i je. Znači, početak nam je do polovice bio skroz, ja mislim, sunčan i topao. I druga polovica travnja je promjenjiva, stalno kiše, hladno, oblačno, sunčano, mjestimično, sa opet oblačnim, tak to. A gledala sam najavu i za 5. mjesec isto, znači neće preći temperatura 24, bit će hladno, bit će tmurno, kiše svaki tjedan jedanput do 2 put, 3 put kiša. Kraj svibnja 5. mjeseca je početak lipnja, kraj svibnja, početak lipnja sa grmljavinskim nevremenom. I da, baš onak izgleda koji prošle godine da će nam biti ko sjever. Ni Nizozemska nema baš toliko kiše ljeti, više London, Britanija, Engleska. Možda ćemo opet ponoviti isto vrijeme kao i prošle godine kad je bilo dosta kiše. Kroz ljeto, ne znam, vidjet ćemo uglavnom. Sve u svemu, da, razmišljala sam kako danas izlasci van više nisu kao što su bili kad sam ja bila mlađa i kako također ne znam da li ljudi izlaze u galerije i da li se događaju kakve promocije galerije, slika i takvih stvari. Makar imam ljudi kod kojih to mogu saznat, ali danas često puta na Instagramu i na svim tim nekim Facebook stranicama i drugim gdje se promoviraju izlasci, odnosno nekakve radionice, nekakve društvene šeme, je crtanje na onim platnima gdje onaj koje poziva u svoju radnju, odnosno u svoj neki prostor koji je iznajmio. Crtanje je već napravljen, je crtež na platnu i onda se uzmu boje određene koje trebaju postaviti već sve te boje na stol i svaka osoba za ovakve poredano ih boja to sve isto u isto. Znači svaka slika bude ista, svaki napravi sam za sebe. Znači kao možeš ponijeti doma, to je sve plaćeno u cijeni radionica. Ali hoću reći, kao galerija, da li postoji dalje sa izložbom nekog umjetnika gdje se kupuju slike, gdje se gledaju slike. Mislim, išla sam u muzeje, išla sam zadnje vrijeme i na koncerte, ali ja nikad nisam išla u galerije i pitam se da li bi ikad išla u galerije, jer doslovno pratim vlogove gdje ljudi crtaju, gdje se mogu vidjeti njihovi crteži i kupiti njihovi crteži. Ali, da li postoje još dan danas galerije? Jer, kažem, baš izlasci, pratim nekoliko na Instagramu gdje su ljudi mogu špricati s bojama platno, gdje mogu farbati svi isti platno i uzeti si ga doma, gdje možeš ti doma nacrtati nešto ili šta već, ali nekak se pita, mislim, ja imam toliko slika koje su zapravo printane i kupljene, ali i neke koje sam ja crtala ili moja sestrična ili neko od mojih doma, ali se pitam imamo li još dan danas galerije i da li mene to treba zanimati, da li bi ja ikad išla u galeriju i šta bi ja u galeriji, koja svrha od galerije za mene, ne, inače mislim da bi stvarno trebale galerije postojati i dalje. I promocije galerije moraju biti isto kao kada dođeš u centar grada i promocija je pekare i klub
naprave od pekare ili od bilo kog dućana gdje se zapravo ljudi okupe, popet nešto popričaju i na taj način promoviraju svoj lokal. Ali da, baš mi je to bilo. Uglavnom, ručak mi je na stolu, ja moram ići jest. Haha, ako malo dijete. Bog, ja moram ići jest, mama me zove na ručak. Vidimo se kasnije. Mama, jel može ono doći k meni? Da. Ajde ljudi, samo kratki video, jer ne mogu trenutno još ništa duže napraviti. Isječak mog godišnjeg, nadam se da će uskoro biti isječak mog vrta. Nadam se lijepom vremenu i da mi godišnji još će potrajati 2 dana, što bolje može. Tako da možda se još nešto sjetim napraviti. Ok, ajde, uživajte, bok.